Ugledni tjednik počastio je Hrvatsku dobrim prognozama. Rast BDP-a od 2% u 2011. pad nezaposlenosti, veće plaće. Sve se to danas rado čita, posebno u redovima vladajućih. Meni je jako drago da The Economist potvrđuje ono što se često u Hrvatskoj nekako s podsmijehom spominje kad se govori o mom optimizmu, i ove najave potvrđuju da mi možemo savladati krizu. Britanskim prognozama domaći analitičari malo vjeruju. Ja bih samo podsjetio da su za 2010. godinu veći dio godine strani analitičari Hrvatskoj predviđali rast BDP-a od 0,5%, a naravno znamo da je sasvim izgledan pad od oko 1,5% u 2010. godini. Uz manji rast BDP-a za 2011. domaći analitičari nezaposlenosti dalje vide kao gorući problem. U industrijskoj proizvodnji se to potvrđuje. Bilježe smanjenje zaposlenih za 6% u studenom u odnosu na prošlu godinu. Za to je potrebno naravno aktivirati i ove nekakve projekte koji stoje na stand-by-u i od kojih svi puno očekujemo. Ali i okrenuti se međunarodnom tržištu. S druge strane, bilježi se blagi rast industrijske proizvodnje. Ova tvrtka tome je pomogla. Sa 70 zaposlenih napravila je nevjerojatan napredak u proizvodnji medicinskih implantata. Rast prihoda od 35% i ostvarila je rast izvoza od 620%. Za nas je posebno značajno povećanje izvoza, jer je to za instrumentariju najveći izvoz ostvaren u posljednjih 17 godina. Ova tvrtka otvorila je nova tržišta u Turskoj i Rusiji, a u 2011. planiraju daljni razvoj uz ulaganje u ovakvu novu opremu, nova zapošljavanja, ali i razvoj kooperantske mreže na području Zagreba. Budu li drugi slijedili njezin primjer, prognoze ekonomista možda se i ostvare.